njima sam krenuo jako mlad glad. Prvi mi je bio Dragon Ball koji je u biti prvi anime koji je išao na televiziji. I to mi se svidilo i nakon toga smo krenuli istraživati druge anime i krenuli smo tada pratiti ostale. A što se tiče fan base anime, mislim da se drastično povećava, ali da će to uvijek ostati jednostavno na tome da fanovi koji gledaju će biti fanovi, a ostatak će možda dati neke prilike. Osobno bi izdvojio na primjer Vinland Sagu koja se bavi znači nekim odrastanjima, znači neka vrsta akcije i povijesti, tako da definitivno jedan od dražih žanrova. Novi prostor nam definitivno predstavlja novu vrstu izazova, ali uvijek smo bili spremni za izazove, dok god nakon toga stoje neki viši ciljevi, što bi u ovom slučaju bio veći prostor, mogućnost uvođenja više proizvoda, da olakšamo kupcima, da sami stvore neki svoj mali anime svijet i da možemo se kreativno izraziti. To što možete vidjeti ovdje na zidovima, gdje smo ručno lipili stranice listova i lipili ovaj prostor. Što se tiče uređenja, sve smo sami radili, znači zidovi su oblijepljeni u razne manga naslove i bili su veličina A4 papira koje smo lijepili po zidovima. Katane su replike, znači postoje naravno i drvene i metalne replike, ali kaže nisu funkcionalne, znači nisu ni full tank ni battle ready, više služe kao ukras ili za cosplay. Što se tiče prodaje proizvoda, to ovisi dosta o ukusima i o raznim animeima koje gledaju. Dosta se dobro prodaju i replike mačeva, isto tako bi izdvojio 3D lampe, figure i mange. Potrudit ćemo se ovoga napraviti možda neke izložbe ili možda neko usavršavanje za cosplay, šminkanje i takve stvari.